U tiskovnom uredu Svete stolice održana je online tiskovna konferencija u sklopu završetka posebne godine povodom pete obljetnice enciklike Laudato Si. Na konferenciji je predstavljena akcijska platforma Laudato Si, sedmogodišnji akcijski plan za ostvarivanje cjelovite ekologije. Kontekst nastanka akcijske platforme predstavio je prefekt dikasterija za cjeloviti ljudski razvoj, kardinal Turkson. On je istaknuo kako ovom konferencijom za tisak posebna godina Laudato si. Međutim, ona ujedno označava početak sedmogodišnjih akcijskih planova jer krajevne crkve, zajednice, poduzeća, zdravstveni centri i obrazovne ustanove nastavljaju oživljavati poruku enciklike konkretnim djelovanjima. Ovom prigodom Papa Franjo uputio je video poruku u kojoj ističe kako smo iz Božjih ruku primili vrt, te ne možemo svoje djeci ostaviti pustinju. Papa naglašava da svi možemo surađivati, svaki sa svojom kulturom i iskustvom, svaki sa svojim inicijativama i sposobnostima da se naša majka zemlja vrati svojoj izvornoj ljepoti i stvorenome svijetu ponovno vrati njegov prvobitni sjaj. Imamo veliku odgovornost, posebno prema budućim naraštajima. Naša sebičnost, ravnodušnost i neodgovorni način života ugrožavaju budućnost naše djece. Skrbimo za svoju majku zemlju. Pobjedimo napast sebičnosti koja nas čini grabeživcima dobara. Gajimo poštovanje prema darovima zemlje i stvaranju. Započnimo način života i uspostavimo društvo koje je konačno ekološki održivo. Imamo priliku pripremiti bolje sutra za sve upozorio je papa u video poruci. Papa Franjo posjetio je sjedište uredništava Vatikanskog dnevnika Loservatore Romano i Vatikanskog radija Vatican News. Tamo se susreo s djelatnicima dikasterija za komunikaciju povodom 160 godina spomenutog dnevnika i 90 godina radio postaje. Tijekom jednosatnog posjeta, papa Franjo je prisustvovao početku sastanka Urednika Vatikanskog dnevnika, pomolio se u kapeli navještenja, uključio se u izravni radijski prijenos, te razgovarao s pročelnikom dikasterija, ravnateljem programa, ravnateljima odjela, te predstavnicima novinara radija i Vatikan njuza. U kapeli je papa zajedno s dvadesetak djelatnika izmolio molitvu 55. svjetskog dana sredstava društvene komunikacije o temi dođi i vidi. Sveti otac izravno u programu radio Vatikana Italija kazao je kako treba nastojati doći do ljudi, da ono što se ovdje radi, što je lijepo, veliko i naporno, dođe do ljudi. Zbog toga se svakoga dana trebate upitati, do koliko ljudi dolazimo, jer postoji opasnost od dobre organizacije, lijepoga rada, ali koji ne stiže tamo kamo bi trebao, istaknuo je papa Franjo.